Highbury je kultni nogometni stadion u četvrti Highbury na sjeveru Londona, koji je od 1913. do 2006. godine bio dom Arsenalu. Nosio je nadmak The Home of Football, te je tijekom 1930. i 1990. bio rekonstruiran. Ondje se odigrale dvije nogometne utakmice tijekom olimpijade 1948. koje je London bio domaćin, a osim nogometa tu se održavali mečevi u boksu, kriketu i bejsbolu. Posljednja utakmica ondje je održana i 7. svibnja 2006. između Arsenala i Vigana, koju je domaća momčad dobila s 4-2. Nakon nje stadion je zatvoren, dok se klub u ljeto iste godine preselio na novo izgrađeni stadion Emirates. Sam Highbury nije srušen, nego je rekonstruiran kao stambeni kompleks. Kada je Highbury zatvoren, imao je kapacitet od 38.419 mjesta, a sva mjesta bila su sjedeća. Highbury je također imao dva prepoznatljiva velika semafora u jugoistočnom i sjeveroistočnom kutu. Osim što je bio dom Arsenala, Highbury je povremeno bio domaći stadion za utakmice engleske reprezentacije. Tako se u razdoblju 1920. do 1960. ondje odigralo 12 reprezentativnih utakmica, iako su većina njih bile prijateljskog karaktera. Jedna od najpoznatijih utakmica iz tog vremena bila je bitka Highbury, odigrana 14. studenog 1934. U tom susretu Engleska je pobijedila tadašnje svjetske prvake Talijane s 3-2, a u momčadi Gordi Albiona bilo je čak 7 Arsenalovih igrača. Ondje su odigrana dva susreta nogometnog turnira na olimpijadi 1948. Međutim, stadion je zbog premalih dimenzija terena izostavljen kao jedan od stadiona domaćina za svjetsko prvenstvo 1966. i europskog prvenstva 1996. kojima je Engleska bila domaćin. Engleski nogometni savez je 12 puta odabrao Highbury kao neutralni teren za održavanje polufinalnih utakmica FA Kupa. Prvi puta je odabran 1929. a zadnji puta 1997. godine. Između 1984. i 1992. Highbury nije bio na FA listi odobrenih stadiona za natjecanje, jer je Arsenal odbio staviti ogradu na tribine poslije ulaska Evertonovih navijača na teren tijekom polufinalne utakmice između Evertona i Southamptona. Ondje je u sezoni 69-70 odigrana i uzvratna utakmica Kupa velesajamskih gradova, u kojoj su topnici pobijedili briselski Anderlecht s 3-0, čime je Arsenal osvojio svoj prvi europski trofej. Rujna 2009. trener Arsene Wenger je otvorio Highbury Square. Riječ je o stambenom kompleksu na mjestu nekadašnjeg Highburya, kod kojeg je položaj stanova prilagođen kako bi se u što većoj mjeri zadržao temeljni tlocrt Highburya. Tijekom gradnje srušene su tribine North Bank i The Clock End. Cijena izgradnje kompleksa iznosila je 130 milijuna funti, te je ondje izgrađeno ukupno 650 stanova. Bivši Arsenalov igrač Robert Pires kupio je jedan stan, dok je Arsenal čak 150 stanova prodao agenciji za promet nekretninama. Sam klub je troškove ulaganja u Highbury Square uspio vratiti 2010. godine.